Lijep pozdrav svima, rješavamo 12. zadatak Dakić-Elezović. Trebamo odrediti realni dio kompleksnog broja Z, ako je on zadan ovako. Z i na 357 kroz 1 minus 2i što množi 3 plus i. Naravno, prvo moramo srediti ovaj izraz da ga dobijemo u lijepu obliku. Realni dio plus imaginarni dio. Pa krenimo. I na 357. Rekli smo, i na 357 je isto kao i na 57. Odbacite sve stotine, tisuće i tako dalje. Slobodno to možete jer je 300 plus 57 je 357, a i na 300 tu je 1. Ok. Trebamo naći prvi broj ispod 57 koji je dijeljiv sa 4. To je 56. To možete vrlo jednostavno. Da 57 na kalkulatoru podijelite sa 4, dobit ćete 14 cijelih nešto. Odbacite decimalni dio. Pomnožite 14 puta 4 i dobit ćete 56. Dakle, umjesto 57 mogu pisati 56 plus 1, što je dakle jednako, i na 56 puta i na prvu, a i na 56 je 1, jer čim je eksponent, ovaj gore broj, dijeljiv s 4, i na bilo kakav takav višekratnik od broja 4 je 1. Dakle, 1 puta i je i. Dakle, ja ću sad ovdje to nastaviti. Ja sam ovo malo sa strane sredio. Ne znam, hoće li vam vaši profesori dozvoliti da vi odvajate dijelove zadatka i svaki posebno računate pa to ubacujete. Ja sam sad ovdje tako iznimno napravio, znači i. Nazivnik množim svaki sa svakim. 1 puta 3 je 3, 1 puta i je i, dakle plus i. Minus 2i puta 3 je minus 6i. I minus 2i puta i je minus 2i na kvadrat. I šta ću ovdje sad učiniti? Zbrojiti ove imaginarne dijelove. Međutim, ovaj i na kvadrat je minus 1. Pa je minus 2 puta minus 1 je zapravo plus 2. Što znači da ja imam z jednako je i kroz 3 plus 2 su realni dijelovi 5. Plus i minus 6 je minus 5 i. To je to. I sad još samo trebam se osloboditi izraza i u nazivniku. Ne smije kompleksni broj biti u nazivniku, dakle imaginarna jedinica u principu ne smije biti. Kako se riješiti? Množimo s konjugiranim. Ako je tu 5 minus 5 i, konjugirani samo ima drugi predznak od ovog imaginarnog dijela, 5 plus 5 i. Naravno, moramo i brojnik pomnožiti s njim. I sad množimo brojnik s brojnikom. I puta 5 je 5 i. Plus i puta 5 je 5 na kvadrat. Da vidimo nazivnik. Prvi minus drugi što množi prvi plus drugi. Ovo smo već 10 puta imali. To je prvi na kvadrat. Dakle, prvi je 5 na kvadrat, to je 25. Minus drugi na kvadrat je 5 i na kvadrat. Znači, kad kvadriramo i 5 i, dobijemo 25 i na kvadrat. Koliko je to i na kvadrat? Rekli smo da je to minus 1. Pazite, tu je znak puta. Ovo je također minus 1. Ja ću to... Ajde, malo ću još odvojiti. Znači, imam 5i. Onda je ovo plus 5 puta ovih minus 1 je minus 5. Šta imam u nazivniku? 25. Minus 25 puta minus 1 je plus 25. I jednako je. Nazivnik je ovo dole kad se zbroji 50. Posložit ću, nek mi prvo ide realni pa imaginarni dio. Dakle, minus 5 plus 5 i. Ne smijemo ostaviti ovako. Zašto? Može se sve još kratiti, ali prvo izlučimo. Nazivnik je 50. Izlučit ću peticu. 5 dijeljeno minus 5 je minus 1. Dakle, pardon, krivo sam. Ovo dijelim s ovim. Minus 5 dijeljeno 5 je minus 1. 5 i dijeljeno 5 je i. Dakle, plus i. To je jedan od načina kako se izvlači ovo. Znači, možemo provjeriti unazad. 5 puta minus 1 je zaista minus 5. I 5 puta i je plus 5 i. To je to. Kratimo 5 i 50 sa 5. U brojniku ostane 1. Dole u nazivniku 10. Dakle, minus 1 plus i kroz 10. Pazite. Ovako kako sam zapisao je krivo. Zašto? Meni je sad ovaj minus ispred cijelog razlomka. Ne. Minus odnosi samo na jedinicu. Kad bi bio ispred cijelog razlomka, onda bi značio da
cijeli, da se odnosi recimo ili na cijeli brojnik ili nazivnik, znači na brojnik, pa bi ovdje bilo minus 1, jel? Znači, pokazat ću vam još malo poslije razliku toga. S tim što naravno obavezno odvojite realni i imaginarni. Dakle, razdvojimo brojnik minus 1 desetina plus i desetina. Budući da je nama zadatak koliki je realni dio od ovog obraze, to moramo napisati. Uvijek provjerite jeste li odgovorili ono što se od vas traži. Dosta učenika će sad riješiti ovo do kraja i misli, aha, dobio sam, to je to. Ne, nije to pitanje izračunati z, nego i pojednostavniti, nego baš realni od z. Koliki je? Minus 1/10. Sad ono što sam htio reći s minusima ispred, i to je to. Recimo, ako mi stoji ovako, minus 3 plus i kroz 5 nije isto što i minus 3 plus i kroz 5. Pazite kako vam u zadatku piše. Ovaj ovdje minus se odnosi na cijeli izraz, znači ja ga mogu popeti gore u brojnik pa ću dobiti minus 3 minus i kroz 5. Vidite, nije to isto. Dobro pazite sa tim znakovima. Zadatak riješen, a u sljedećem videu pokazat ću vam kako odrediti realne brojeve x i y za koje vrijedi ovaj izraz. To je 17.1 zadatak zbirka elementi. Hvala što ste gledali ovaj video.